Nakon ovoga dolazi govor o drugoj vrsti adeba. Obhođenju prema nama samima i prema drugima. Ha? Prema i, dakle, ovo prema drugima i nama samima premeće se i treba dobro voditi, braća, računa. Kao što vodimo računa kako klanjati, kako činiti ibadet, kako obhoditi se prema Allahu i njegovom poslaniku, alejhi selam, ništa manje, braćo, nije važno kako se obhoditi prema drugima. Ništa manje nije važno kako se obhoditi prema drugima. Naićemo na brojne kuranske ajete, hadise također, možda još više ih, gdje Allah kada poziva u obožavanje njega jednog jedinog, poziva i na davanje haka, davanje prava njegovim robovima. Pa su islamski učenjaci zaključili da čovjekov ibadet kojeg čini Allahu neće Allah primiti sve dok se ne budeš obhodio kako on traži od tebe prema njegovim robovima, njegovim stvorenjima. Dakle, džaba ti namaz, post i ostala dobra djela ako si zakazao na drugoj strani. Kao što isto džaba ti lijepo obhođenje prema drugima ako nema ibadeta. Uzajamno, međusobno povezan. Ibadet i obhođenje prema drugima. A ono što reguliše jedno i drugo, što poziva jedno i drugo, jeste dakle obhođenje prema tebi, sebi. Ako si očistio sebe, Allahom dozvolom očistio svoju dušu, izgradio se i obožavat ćeš Allaha i lijepo ćeš se obhoditi prema njegovim stvorenjima. Da ne navodim primjere, žena je zbog mačke ušla u vatru. Zbog mačke, a ne zbog čovjeka. Allah je oprostio u jednom citatu bludnici, jel tako, što je napojila psa. Pa kaže šeho l'Islam ibn Tejmije i drugi, subhanallah, kaže kada je oprostio zbog toga da, što je napojila psa, koliko onda Allah oprašta i uvodi u džennet zbog lijepog obhođenja prema ljudima. Prema ljudima, ako je oprostio je zbog toga što je vidjela žednog psa, nakon što se ona napojila, pa vidjela, kaže, njega je snašlo ono što je i mene snašlo. To je pas. Allah ga spominje, jel tako, u Kur'anu na razne načine. Pa oprostio je zbog toga. Da napojiš, odnosno da se lijepo obhodiš, pogotovo da napojiš njegovu dušu sa ispravnom vjerom, koliko će ti Allah na tome biti zahvalan. Pa dakle, ništa manje, kao što ibadetiš Allahu, moraš voditi računa i o lijepom obhođenju prema ljudima. I to je pogotovo za nas. Kad god nešto novo naučimo iz vjere i praktikujemo iz vjere, od ibadeta naučimo, ne znam, za neki propis, na drugoj strani moramo biti bolji prema ljudima. Bolji prema ljudima. Sve što se vrši, više držimo vjere i praktikujemo i badete i klanjamo i postimo i učimo Kur'an, na drugoj strani moramo biti bolji prema ljudima. Mora na nas ostaviti traga ovaj ibadet. A ne, ja sam čitav dan ibadetim, a čim izađem među ljude, rešetam sve od reda. Skraćujem sve od reda. Psujem, varam, petljam, lažim. Ne toliko je vjerniku. Pa gdje je ono što učiš? Mi koji dolazimo i učimo i slušamo vjeri, moramo se razlikovati od onih koji to ne rade, koji hodaju po ulici. Koja fajda, koja korist od toga što sjedimo ovdje? Što dolazimo u Allahove kuće, slušamo Allahovu riječ. Mora to da ostavi traga na nas. Čuo si, došao sam da popravim veze među ljudima i da polomim kipove, da se Allah jedini obožava. Pozivam ispravnom vjerovanju i pozivam u popravljanje odnosa među ljudima. Takvi trebamo biti i mi, a ne prvi mi kidati veze.